Pozdrav dragi gledatelji i dobro došli u AFK Show, emisiju posvećenu gaming industriji. S nama je danas Luka Kulušić, predsjednik udruge PS Expert. Pozdrav Luka je dobro došao. Pozdrav, hvala lijepo. Kako si? Evo, dobro, odlično. Dobro, vratio se taman sa Europskog prvenstva. Tako da, u nedjelju, radno jutro smo stigli. Cijela, cijela ekipa iz cijela Hrvatske. Cijela delegacija. Tako, delegacija, da. Bio je i stručni komentator i delegat naših igrača. Uh, dotaknut ćemo se uh, Evropskog prvenstva u Crnoj Gori. Uh, za početak, uh, malo nam se predstavi i koja je tvoja funkcija? Već sam napomenuo da si predsjednik PES Eksperta, pa čime se točno vi bavite? Uh, tako je, ja sam predsjednik udruge PES Ekspert, znači službena udruga u Hrvatskoj. Mi postojimo od 2010. godine, ali zapravo smo službena udruga od 2018. Uh, ekipa je mene izabrala za predsjednika, eto, nekako sam se najviše trudio i nekako administracijski bilo najlakše da ja to odradim ali s vremenom, s vremenom zapravo ja i moja ekipa smo to jako lijepo doveli u red e, digli smo na veliki broj članova e, osnovali smo mnoge lige doveli smo strance u, u našu udrugu tako da Evo, to je, to je bio naš, naš, zadatak i moj zadatak, naravno. A koliko brojite članova otprilike? Trenutno 350, s tim da je malo sad vjerojatno opala brojka dolaskom ovog novog pesa. Uh -huh. Ne može se igrati zapravo online u match lobiju, u, u friend lobiju i stoga evo, još uvijek stagniramo, čekamo sad povratak, ali vidim da svi jedva čekaju početak ligi. Rekao si da brojite članove iz drugih zemalja isto. Tako. Od kuda još vam dolaze članovi? E ovako, znači najviše nam iz susjednih zemalja iz BiH, Srbije, mm -hmm. Crne Gore, Makedonije, Slovenije. Imamo jednog iz Mađarske, imamo nekoliko iz Austrije, jedan Belgi Belgijac, Opelijanac. Pa. E, tako, možda sam da. nekog zaboravio. I Poljak jedan. Odlično, znači da, evo, malo se širimo. E, rekao si zašao novi pes, to jest sad je to e-futbala. Kakav je? E, trenutno, bi rekao u solidnoj fazi. Dobro. Znači, ako ćemo reći da je stari pes bio odličan, ovaj tu je u početku bio jako loš, jako loš, stvarno. Jako puno bagova je bilo, vidjelo se da su nespremni. E, razlog tome je bio odlazak njihovih developera šest mjeseci prije izlaske igre. Uh. Tako da, totalno su drugu igru izbacili nego što je bilo planirano. Ali sad mogu reći dolazkom novog updata da, da su ga približili starom pesu i vjerujem, vjerujem da, da će sada ovoga malo zagristi i da, da će se napokon oformiti. Uh, taj novi update je izašao taman prije evropskog. Tako je, da, da. malo nevičan tajming, da. <laughs> je bio, bio potreban? Vjerojatno je bio potreban. A što je točno promijenio i koliko je poboljšao uh, e-futbol? Uh, zapravo promijenio ga je totalno. Došao je 26.8. ako se ne varam, možda 25. Ubrzao uh, uh, igru. Znači, ne mislim na... Na, na brzinu igrača ili nešto, nego uh, pasovi, znači dodavanje su malo brža, centršiti su uh, malo realni, udarci su bolji, golmani su kvalitetniji, uh, manj, manje ima bagova, obrana se ponaša prirodnije, Jednostavno su približili starom pesu uz sve te nove elemente koje je donijeli. Uh -huh. uh -huh. uh, Kad smo kod Crne Gore i Europskog prvenstva, kako je bilo? Uh, odlično je bilo, uh, bilo je naporno, moram priznat. Uh, Uprosti, što te prekidam, ti si tamo bio ko admin, ako se ne varje. Tako da, administrator i koordinator, imao sam i svojih par pomoćnika, uh -huh. ali zapravo sam sudjelovao u svemu što je oko turnira, od slaganja, slaganja stage naravno slaganja pravila prije prvenstva, koordinacija sa, sa streamom, sa režijom, sa, sa igračima, sa delegatima, pune pitanja tu bilo. Uglavnom, sve što je vezano bilo za igrače i za, za sami pes, ja sam u tom sudjelovao, od odabira televizora do do stolica, do džojstika, kažem, apsolutno sve. To je bilo u sklopu e-festa u Podgorici, jel' tako? Tako je. Glavni event je bio, bilo Europsko prvenstvo, ali zapravo je bilo jako puno tamo igara i Counter Strike je bio jedan na jedan, dva na dva turniri, Dota, LoL, uh -huh. PUBG Mobile ako se ne varam, još je nekoliko bilo to Bilo je baš jako zanimljiv fest. Znači, produkcija je bila okej, okay, nije bilo nikakvih problema. Pa bilo je problema definitivno. U početku prvi dan se to trebalo sve malo složiti. Nije to baš klapalo kako treba, ali ajmo ja reći za, za finalni, za, za odlučujući dan je već to bilo na, na, na okej okay nivou. dobro. A, tvoji igrači, tojest vaši igrači, Space eksperta, kakvi su im bili rezultati i koliko je bilo uopće predstavnika. A, bilo je 26 zemalja ukupno, znači dobro. 26 predstavnika a Space eksperta je bilo pet igrača što je jako lijepa brojka po meni. Koji su bili rezultati? Najbolje, najbolje ostvareni rezultat je napravio Marko Roksić. On je osvojio da. Europsko prvenstvo. On inače u top 3 igrača svijeta već u nazad rekao bi dvije tri godine, tako da nije to bilo iznenađujuće. Čak je on bio glavni favorit. Obranio e, je naslov, jel da? E, Ili? Ne, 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 ne. Nije obranio. obranio. Je, pardon, obranio, tako, obranio, ne, obranio je naslov. Nije bilo na svjetsko prvenstvo. Aha, to, to. to sam htio reći. Uh, treći je bio, treći je bio David Garevski iz Makedonije, on je uh -huh. također naš dugogodišnji član. Uh, zatim imali smo našeg Hrvata naravno, Luka Gajić, on je imao jako tešku skupinu, imao je tri profesionalna igrača u svojoj skupini. Od te trojice jednog je pobjedio oba dva puta, ali nažalost zadnji na, na, u grupi ga je malo zezno, njega nije ni nijednom nego x i poraz. I, i tako da je Čekaj, ispao, te. dva boda su mu nedostala. Kog je dobio dva Pedro Barbosa, tako. Pedro Portugalu. Barbosa iz Portugala. I imali smo još uh, uh, predstavnika BiH, Akija. Mm -hmm. uh, Akija je također završio u, u skupini i ispao, ali imao je jako, jako dobre rezultate u skupini, bez obzira što nije prošao. Mm -hmm. I, Ovo, sva, pardon, i Samuel Sabotić Samčo iz Slovenije. On je ovoga završio isto kao treći u skupini, ali nije se uspio plasirati kao najbolji treći. Aha, bilo je, znači išlo je po tom formatu, najbolji Tako. treći se još Tako, kvalificirao, da. Jel ja vidio sam da su neke grupe imale pet, neke četiri. Tako, dvije da. grupe po pet, pet i četiri po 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 četiri, onda su dva najbolje treća još iz te dvije grupe išle dalje, a tamo gdje ih je pet, automatski su dva treća išla dalje. Dva treća išlo dalje. Odlično. Moram se dotaknuti jednog slučaja koji se dogodio na Europskom prvenstvu, to je bilo da je Francuz izbačen Uh, ispravi me ako se varam ili izbačen ili kažnjen, ne znam što se dogodilo, pa bi te molio neki komentar ovoga da nam... Tako uh, da, što je, je to točno bilo pa i koliko on, je on bio ovoga neugodan. Da, nije mi, nije mi drago da se to dogodilo, stvarno sam pokušao sve napraviti da se takve stvari ne događaju. Jako sam pazio na disciplinu igrača, no taj Christopher Morai, on je već poznat po tome, on je čak mm -hmm. profesionalni igrač. On je igrao i za Arsenal i za Barcelona, nekoliko klubova je igrao. Tako da me sami time čudi što se tako ponašao, ali zapravo to za njega nije neobično. On je poznat kao ne fair igrač, znači fair play za njega ne postoji. Uh, on je koristio sva pravila koliko god je mogao i zlorabio je, znači hodao je po granici. Okay. Bio je čak jednom upozoren u, u, u skupini, dobio je minus jedan bod, jer se ne smije, replay se ne smije preskakati radi, radi broadcasta, a on je to uporno stiskao, znači može jednom, ja sam ga upozorio. I nakon, sva, nakon svakog idućeg gola, ja sam ga podsjetio na taj replay, ali on je to, to zanemario i dobio kazneni bod. U redu, prihvatio je kaznu, bio je svjestan da je pogriješio. No, u, u, to je bilo osmina finala igra protiv Davida Garevskog. I zapravo, nisu baš njegovi ljubitelji, odnosno ljudi nisu baš ljubitelji Krista Moraja zbog njegove načina no, igre. Toga, da. I svi su navijali protiv njega. Znači nije bilo bitno ko je s druge strane, ali navijalo se sam protiv njega. On je dobio prvi gol tu je šutio, nervozno, odigrao je dalje i kad je zabio gol za 2-1 za preokret, onda je ovoga baš je eskaliralo, baš je pokazivo je na ružna mjesto sa, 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 rukama i svašta je govorio na portugalski. Ja nisam točno vidio šta je on napravio jer mi je pogled sklanjala stolica, gaming stolica, mm -hmm. ali smo kasnije pregledavali e, snimke i smo, donijeli smo odluku da ga diskvalificiramo. Ja sam ga na licu mjesta odmah upozorio jer se tako ponaša, odmah sam mu rekao da mu je to zadnje na turniru upozorenje i kako više neće mu tolerirati. On se tu smirio, ali bilo je prekasno kad smo vidjeli šta prave na kameri, to je bilo gotovo. To je bilo, kako se igralo osmina finala, best of? Best of 3. Best of 3. I to je bila prva utaknica? To je bila odmah prva. Da. Odmah prva je to mm -hmm. napravio. Pa i... Odigralo se do kraja, on je, on je pobjedio Garevskog, ali išli, imali smo razgovor i s komisijom isf i sve. Jednostavno da, pa priopćenje je bilo se službeno. Ovoga, tako, da tako, da se... I francuska delegacija se ispričala i nada se, nadaju se da to neće narušiti njihove odnose i sve. Uh -huh. Tako da, igrač je to praktički prihvatio, nije ništa rekao, tako da. Strašno. I kažeš da, još da je profesionalni igrač, inače. Da, sramota. Onda je uh, drugi igrač je prošao dalje kad je Tako on je, on je. Tako, Garevski je. prošao, makar David je rekao da ako se njega pita da on rađe ne bi, jer se nasjeća dobro radi toga, ali, uh -huh. ali mislim da je to bila ispravna Znači sve ostalo je bilo fair play, samo je... Sve samo se ostalo, taj... stvarno moram pohvaliti sve igrače na turniru, organizatora, e, e, Crnogorski e-sport, Savez, stvarno su fenomenalno to odradili i imali smo punu podršku. Odlično. Da, daj mi, kad smo kod tih suradnji sa, suradnju sa Crnogorskim e savezom kakva vam je suradnja sa ISF-om? Ovako, PES Expert, pes Expert nema neku suradnju sa direktno sa ISF-om, nadam se da bi mogla biti neka u budućnosti, ali su vidjeli kakav sam posao napravio pes u pa su me automatski kontaktirali ukoliko želim biti njihov sudac i da im pomažemo kod tih evenata i to. Naravno, mi se to svidjelo i i ovo je sad već treći vend da sudjelujem u, u organizaciji i po svemu sudeći iću na Bali, ali o tom potom. Znači, establirali ste se već kod da. neka da. Da. institucija zadovoljni u pesu. Dakle, Da, jesmo. Da. Da, jesmo. Oni su zadovoljni sa mnom, ja sam zadovoljan s njima i evo se na nas ja će biti sve bolje i bolje. Da, drago mi je ovoga da, su, da su te članovi onda izabrali kod predsjednika. Da. E čini se da se, da. Da. Da se isplatilo. Kad smo kod isfa ISF organizira World Championship 2022. na Baliju mm -hmm. sa šest igara, između ostalog je i e-futbol. I da li ideš na Bali i da li ćeš tamo biti možda admin ili nešto? E, tako je, znači ISF organizira svjetsko prvenstvo na Baliju, ali nismo još sigurni, e, Indonezija inzistira da budu njihovi administratori turnira, ali oni svakako mene planiraju kao nekog, ajmo reći, suport nekakav, ako im treba nekakva pomoć. A čak i ako ne idem u toj funkciji, onda bi mogao vrlo lako ići kod delegata, tako da evo vidit ćemo kroz narednih mjesec dana da li Odlično. idem ili ne. Ali svakako naš, naš igrač ide direktno na Bali, tako da evo imat ćemo sigurno predstavnika u, u Baliju, a od njemu ćemo odlučiti e, 24.9. Odlično, znači imat ćemo predstavnika Hrvatske na Baliju u e-futbolu. Uh, moramo još provjeriti da li ćemo možda imati još nekog predstavnika i u nekim drugim igrama. Ako se ne varam, uh, tamo je PUBG Mobile, uh, Dota 2, Counter Strike, CSGO. Tekken. Tako je. Mislim da ćemo imati CSGO, imat ćemo uh, pet igrača na, na, na Baliju, ali evo, kažem, to je još uvijek sve na klima i nogama. Vidjet ćemo, mislim, mislim da hoće. Oni, oni bi trebali, a mi ćemo biti sigurni. Odlično. I da li, imaš, da li imate suradnju isto sa Hrvatskim esport savezom, pošto je Hrvatski esport savez partner sa ISF-om? Naravno, naravno, imam definitivno. Prvo sam stekao suradnju sa ISF-om, da bi mi se, ajmo reći, skoro pa istovremeno javio i Hrvatski esport savez, njihov predsjednik me kontaktirao. I brzo smo se našli, on je bio zadovoljan sa našim radom, čuo je za nas sa više strana vidi, provjerio kako radimo, našli smo se i evo do sada imamo odličnu suradnju. Odlično, nadam se da ćeš poslužiti kao primjer ostalim organizacijama u Hrvatskoj, jer vidite da se može doći do, do velikih rezultata čak i u Hrvatskoj. Da. A kad smo kod Hrvatske, kako je stanje e-futbala, svaki put želim reći pes, da. ali kako je stanje ja. e-futbala u, u, u Hrvatskoj što se tiče e-sporta? Kada ćemo, da li ćemo imati profesionalne igrače. Ovako, mislim da da bi trebali uskoro imati e, imali smo već e, nekoliko suradnji sa hrvatskim nogometnim klubovima, uh -huh. e, počevši od Hajduka, koji je to prvi prepoznao, e, zatim Lokomotiva, e, Dinamo, e, Šibenik, e, Gorica, Gorica je veliki zapravila veliki veliki ljubitelj eSporta i oni žele apsolutno sve što je u njihovoj moći žele žele napraviti da bude e-futbal u e e-sportu u Hrvatskoj i da imamo profesionalnih igrača, ali to se odnosilo na mod 11 na 11. I stvarno su to popratili na društvenim mrežama i dresovima i sve zapravo što, što su dečki tražili, oni su dobili. Tako da, evo, vidim da su klubovi zainteresirani, ali nažalost, HNS još uvijek nije zainteresiran u tom smjeru, a naravno ipak se HNS prvo pita ako se želi imati suradnju sa HNL-om i, i klubovima. Da li, možda, da li možda Fifa ima tu prednost? Fifa ima prednost definitivno zbog količine igrača. Ali zašto je pes interesantniji? Zato jer ima ipak ozbiljniju publiku. Znači primijetili smo da community Fifa ne može se nikako održati. Čak smo mi probali ubaciti malo da vidimo kak, kakvi, su, kakvi su ljudi, ali to su ipak brzo odustaju, mala mlađa populacija. A oni koji nisu mlađi su malo neozbiljniji, tako da... Mislim da, da bi nekako prirodnije bilo da se ide sa, sa PES-om, iz tog razloga, odnosno mm -hmm. i Da, to sam te tamo natoio ta razlika u FIFA i PES-u. PES ovaj FIFA je trenutno malo jača. Barem je rasprostranjenija tu u Hrvatskoj, imamo već lige za FIFA, pa zanima me da li će ikad PES imat takvu ligu profesionalnu. Ali sviđa mi se da hrvatski nogometni klubovi da su prepoznali da. PES jer PES ima povijest tu da je bila bolja igra od FIFA jel tako u početku tako i ne znam sad kao kao tamo 90-ih kad smo mi svi bili puno mlađi tako. ja sam isto igrao PES prije nego Fifu, bila je puno bolja igra pa nadam se da će to zaživjeti kod nas uh, jedna prednost PES-a je što je ona sad postala blest, besplatna al tako tako je da besplatna je od od, od od 11 mjeseca prošlo godine. besplatna da, da, to bi, to bi ovoga moglo biti veliki mamac, slaž, Slažem se. se, ali ako ne poprave do kraja uh, gameplay neće im ni to pomoći. Da, naravno. Uh, dobro, to su onda jel imaš ti kakve kontakte ovoga sa tim uh, developmentom uh, uh, samog pesa. Imamo, imamo preko ISFA, Mhm, uh -huh. preko ISF-a razgovarao sam nekoliko puta i sa marketingom iz uh, iz iskon, i sa, sa nekom ženskicom iz, iz developmenta, uh -huh. ali sve je ostalo na tome. To smo razgovarali nešto za svjetsko i za prvenstvo, nešto za modove i tako. Ali, nažalost, dalje toga ništa. Ja bih volio da se nekako malo više involviramo, da damo neke besplatne savjete, da, da, da vide šta community želi. Mislim da to već stvarno znamo, imamo stvarno iskustva već evo, 12 godina, tako da... Bio sam u toj pomoć. situaciji kad Profesionalni igrači žele jednostavno poboljšati tu igru, ali publisher i development team jednostavno ne žele slušati za to. Da. Tako da uh, nadam se da, ćete, da će vas poslušati. Da. Jer ipak vi znate, profesionalni igrači znaju najbolje što je, što je, što je najbolje za, za, za samu igru. Uh, Europsko prvenstvo u Hrvatskoj u e-futbalu, da li je to moguće i ako je moguće kad ćemo to vidjeti? Ovako, definitivno je moguće. Sada sam baš razgovarao sa organizacijom iz Crne Gore i tamo je zapravo, ko je najveći pokretač toga, naravno, Crnogorski esport savez, uh -huh. ali dio tog saveza i ulagač je bio, bila informatička firma Kodio, uh -huh. koja je napravila ogroman posao, koja je jako puno uložila taj event, gotovo pa samostalno je financirala taj event i oni znaju da će im se to isplatiti. I čak su na kraju, svi smo dobili, ne samo mi administracije i sl. nego i igrači i delegati, svi su dobili jako, jako vredne poklone tako, od Kodija, tako da evo, skidam kapu, znači trebalo bi jednostavno, trebao bi neko to prepoznat, malo od financijski jačih igrača i da vide da će s time dobiti ogromnu publiku, jako puno kupaca njihovih proizvoda. I evo, dok se to tako nešto ne dogodi, vrlo teško, vrlo teško da, da, će se ovako nešto dogoditi kod nas. Da, to je fascinantno ovoga, kako su svi susjedi oko nas jednostavno jači u e-sportu. Da. Da, to mi je, to je, to je enigma s kojom se borimo već dugi niz godina. Da. da. E, o, kad smo kod organizacije Venata, vi organizirate također eventu u Primoštenu. Tako je. E, Za svoje članove, je li tako? To je, da, to je isključivo za članove. I daj nam reci malo dojam šta se tamo radi kak, kakvi su to eventi. Pa evo ovako, mi je već od kad sam ja, da, nisam možda spomenuo, ja nisam od početka u PES Expertu. Uh -huh. Ja sam se preključio 2015. 2015. I od tada uvijek svake godine okupljanje članova. To je, bile, prije je bilo prije na raznim lokacijama. Gradac dolje kod Makarske, pa Slavonski brod, pa Zagreb, pa Zaprešić i tako ali zadnje četiri godine od kad sam ja predsjednik od kad smo napravili baš službenu udrugu uh -huh. imamo primoštenu napravili smo jednu fantastičnu suradnju uh, sa, hotel, sa hotelom zora to je znači, na poluotoku od primoštena isključivo hotel znači nema nikoga tamo osim nas odnosno uh, gosti hotela uh -huh. uh, dobijemo jednu veliku halu u kojoj oni nam pripreme televizore pripreme nam uh, stolove i stolice, pripremam struju, sve, apsolutno dobijemo zvučnik, dobijemo mikrofon. Znači imamo apsolutno svu opremu za nas i to je samo za nas, niko tamo ne može doći. Imamo fenomenalnu cijenu, ne bi sad govorio kakva je cijena, ali mm -hmm. imamo doručak, ručak, večeru i mogu reći da je za svakoga prihvatljivo. Čak su neki počeli ovoga dovoditi uh, supruge da je ugodno <laughs> da je, ugodno da je, da je Odlično. Da... E, još bih znači. samo rekao, bi, bit će ove godine malo jači turnir što se tiče nagrada. Znači, Crnogorski e-sport savez će nam će nam biti sponzor ove godine. 5G čini mi se da, da će njihov partner 5G će pokloniti PlayStation 5 kao i to je za 1 na 1 kao i slušalice džojstike igre za, za 2 na 2. Tako da imamo praktički dva turnira u jednom. Odlično. Nadam se da će to poslužiti kao neki uvod u možda europsku jednog dana. Da, nadam se. Da. Nadam se, da. Tako je. Uh, osim toga, uh, koja su, uh, ono što također uh, te želim pitati je kako poboljšati to stanje, to e-sport, stanje pesa, a to jest, opet ja kažem PES, ali e-futbala u Hrvatskoj. Da li imate u budućnosti neke planove i neke ideje kako uh, povećati tu rasprostranjenost uh, i kako pobjediti FIFU, ajmo reći? Pa, uh, ja, ja se ne bi previše obazirao na FIFU, jer uh, kao što svi znamo, FIFA je ipak više arkadna igra, uh -huh. a PES je simulacija, odnosno je, futbol, je simulacija nogometa i imaju totalno drugačiju filozofiju igre. E, tako da nama definitivno nije konkurent FIFA, bez obzira što to većina ljudi misli. Ja sam probao isto tu FIFA, igrao sam je tri mjeseca u komadu da vidim o čem se radi, čem pričam. E, tako da pričao sam sa profesionalnim igračima, na raznim panelicama na internetu i, i oni se slažu da definitivno da je fudbal bliže, bliže pravom nogometu, ali e, njima je zanimljiviji e, FIFA kao esport naslov zato jer ima e, e, jednostavno je puno konstantnija. Znači u FIFA kada se iz nekog ugla puca u određenom jačinom i određenom smjeru to će biti gol. Aha. A u PES-u ipak to kao u stvarnosti neki put igrač totalno promaši, tako Da. da. Odmah bih bi tu samo apostrofirao da nije, nije nama konkurent FIFA, ali mislim da možemo, da možemo napraviti boom ukoliko napravimo Hrvatsku ligu, ono što si već spominjao. Ako napravimo Hrvatsku ligu, ako se tu medijski malo poprati, ako tu bude dobrih sponzora, Mislim da, evo, to, to je trenutak kad, kad bi je mogao jako zaživjeti u Hrvatskoj. Dobro, drago mi je da se to ovoga. Ja sam isto mislio da je to vrlo blizu, da igra vrlo blizu jedna drugoj. Ali ako se prisjetim dana kad sam bio klinac, e, e, peSI je uvijek imao ona, ona raspoloženja, jel' da? Tako je, tako da, je. ako da, je bio da. igrač na Brian, on će, on će, vjerojatnije da će zabiti da. gola ako je bio da. down, neće, znači, jel' to, to još postoji? U... Još uvijek postoji, a u FIFA nema i dalje. Nema i dalje. A kakva su pravila za esport kad je službeni meč? E, kako, kako Naravno, su... onda, onda se malo drugačije mijenjaju pravila, onda se stavlja uniform overall rating, mm -hmm. e, to, to je prva stvar znači uniform overall rating, svi imaju približne ocjene, približno 85. Neki igrač imaju 83, neki 87, ovisno o specijalnim karticama. Uglavnom, to manje više su svi igrači jednaki. Recimo Neymar i iste kvalitete, ali naravno Neymar je ipak bolji dribbler i, i tako neke stvari to, to ostaju kod igrača, ali su približne kvalitete. A što se tiče raspoloženja, to su ravno, ravno su raspoloženja na uniform overall i to se ne može mijeniti. Ja, to je okej. Okay. Da li e-futbol ima neki paywall, nešto gdje ljudi mogu kupovati neke, kao što FIFA ima ove njihove pekove i to? Ali to postoji uopće u e -futbolu? Postoji, postoji, naravno i to, to će njima vjerojatno biti način da, da zarade od te igrice, uh -huh. od, od te igre. E, mogu se kupovati coins mogu se kupovati igrači direktno, to je za sad te krenulo, to nije toliko prije bilo aktivno, sad je baš onako naglašava se na to, tako da vidjet ćemo šta će nositi. Ja bih ja bi volio da to ipak više ide u smjeru kao što idu CSGO, dota, onako da se kupuju skinovi, da se neke stvari, recimo, tetovaže igrača, adresovi, mm -hmm. nešto u tom stilu stadion i neki detalji više nego, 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 nego pay to win. Zadnji put kad se bio kod nas komentirao si na hrvatskom nacionalnom prvenstvu u e e-futbolu. Tamo smo vidjeli da je bilo u izboru, ako se ne varam, koliko momčadi? Devet. Devet momčadi? Da. da li sad sa tim novim updateom, da, da li su došli nove momčadi? došle su, sada ima 26 ekipa, a Aha. u 11. mjesecu nam dolazi bilan isto tako veći update koji nam donosi friendly lobby, znači igranje sa prijateljima uh -huh. kao i dosta licencija, odnosno lige, lige bi trebale doći. Tipa italijanska liga, francuska, španjolska, to su ove što sigurno znam da će biti. Bit, bit će još neke, engleska neće sigurno biti jer ima uh -huh. ekskluzivu, tako da... Bit će, znači bit će to će biti taman prije tog svjetskog Baliju. Tako, tako je, tako, trebalo bi biti, tako su javili. A kako su pravila, koje ko igrače oni uzimaju? I to jest koje timove uzimaju za, za, za to prvenstvo. Mislim da će na svjetskom prvenstvu već biti države. Tako Eto. da će se igrati s državama uniform overall i tu su svi podjednaki. Ima, imaju neke, neke ekipe imaju handicap tako što nemaju specijalne uh, special abilities, nemaju recimo Makedonija ima definitivno manje special abilities od uh, Francuske na primjer. Uh -huh. Tako da evo to, to je jedna mana, ali ali vidim da su ima. to već malo dobaro koliko onda prednost, na primjer, ima Francuska ispred Makedonije? Rekao bi minimalno, minimalno. Ne, ne, ne sad neku strahovitu. Da, ok, znači ono, minimalno stavljaju taj RNG. Mislim, u e-sport svijetu postoji jako puno naslova koji su onako u top 5 i top 10 najpoznatijih, najpopularnijih, najbogatijih naslova, a opet imaju puno, puno veći RNG nego što da. ima PES. E-futbal. Da. Tako da, stvarno bih htio da se vrati PES da, malo neobično. Da. da, malo je neobično. Evo za kraj, da li nam možeš reći još koji su planovi za vas, za PES Expert, osim naravno turnira koji nam se približava gdje ćemo izabrati hrvatskog predstavnika na Baliju, što poslije toga se još slijedi? Evo ovako, sad nakon okupljanja, nadamo se još što prije da je friendly lobby, da pomalo pripremimo te lige za, za, za novu godinu. Ove godine, ovisno o broju članova, ako bude zadovoljavajuća brojka kao do sada, onda bi malo promijenio tu našu glavnu ligu. Možda bi podijelio na, na države, uh -huh. a tamo gdje, gdje država nema dovoljno uh, igrača onda bi se napravila Rest of Europe. Okay. I onda nakon toga bi išla Liga prvaka. To mi sad je sad jedna velika ideja. Nadam se da će, da će se to uspjeti ostvariti. Uh, Natjeca ćemo definitivno što više raditi, uh, kao i offline. Sad zbog korone nije dugo ni bilo baš tih offline event i vole bi na tome malo više ovoga dati naglasak, pa evo, probat ćemo ići u tom smjeru i naravno nastavak rada sa ISF-om i sa svim partnerima koji su zainteresirani za tako nešto. Da, ja, odlično. Ovoga. Još samo da te pitam, online mod za eFootball postoji, ne postoji još? Postoji, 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 samo se ne može igrati direktno sa prijateljem, može se ići na quick match pa se da to na ali, random. ali nema, na random spaja, tako da. A, Nema ono kao idemo stisnuti u isto vrijeme. Nema. Spaja. A, uspijemo nekad, ali Ešta. jako reakcija. Reakc Dobro, uh, hvala ti puno na gostovanju. Uh, želim ti svu sreću uh, vama, tebi i PES ekspertu. Uh, vidit ćemo se na turniru, pratit ćemo vas, uh, nadam se da ćemo se vidjeti na Baliju. A vi, dragi gledatelji, evo ga, gotovo još jedan show i nastavite uživati uz, uz Game Hub TV i vidimo se vidjeti put. Hvala lijepo, pozdrav. Pozdrav.